Poštovani gledatelji, dobar vam dan i dobrodošli u još jedan poslovni kutak. U ovoj emisiji donosimo priču o mladom učitelju glazbene kulture iz Bistre koji je smislio aplikaciju Glazba to go. Bili smo na radionici grada Zaprešića i virtualnog ženskog poduzetničkog centra. Stopa nezaposlenosti u velikom padu, brojni poslodavci ne mogu pronaći radnike. Mladi Bistran Filip Meštrović, učitelj glazbene kulture u osnovnoj školi Ivana Perkovca u Šenkovcu, prije nekoliko je dana objavio svoju prvu aplikaciju naziva Glazba to go. Aplikacija je osmišljena kao alternativa školskim udžbenicima, a cilj je educirati prvenstveno osnovnoškolce o glazbenim žanrovima. Filip Meštrović, učitelj glazbene kulture i informatičar, osmislio je aplikaciju kojom je spojio svoje dvije profesije. Pomoću aplikacije Glazba to go korisnici mogu saznati glazbene zanimljivosti, osnovne informacije o različitim glazbenim žanrovima te primjere istih. Ja sam zaposlen kao učitelj glazbene kulture, a uz to mi je i druga profesija informatika, programiranje. Pa mi nekako došlo prirodno da spojim informatiku i glazbu. I uz to sam u nastavi vidio u sve udžbenike i te digitalne sadržaje koje smo dobili od izdavača da mi još tu nešto fali. Pa sam htio nadopuniti i eto tako je nastala i ova aplikacija Glazba to go. Može se pročitati o žanrovima glazbe, možda onima poznatima ili manje poznatim žanrovima, a uz to sve, uz taj, ajmo reći, formalni edukativni dio, tu je i dio zanimljivosti. Dio u kojemu možete pročitati zanimljivosti svijeta glazbe i te zanimljivosti se nadopunjuju, osvježavaju svakodnevno. Ova aplikacija je svojevrsna alternativa školskim udžbenicima i knjigama koje su mlađim generacijama u odnosu na mobitele, tablete i računala sve manje atraktivni izvori znanja. Pa učenicima je definitivno, znači neovisno o ovoj aplikaciji, sve što nije na ploči, sve što nije pisano kredom ili u bilježnici, njima je to sve zanimljivije. Pogotovo ovakvi digitalni sadržaji, a reakcije su bile vrlo, vrlo pozitivne, zato što kao prvo njima je bilo neobično da jedan učitelj glazbene kulture, da on programira. Filipu je ovo prva aplikacija koju je sam izradio. No sigurno nije i posljednja jer novih ideja ima na pretek. To je moja druga ljubav uz glazbu, informatika. Dakle, imam ideje za druge aplikacije, neke su u izradi, tako da može se očekivati da će ih biti još. A svi oni koji žele isprobati ovu jednostavnu, ali poučnu glazbenu aplikaciju, mogu je skinuti na svoje uređaje jer je potpuno besplatna, a sve kritike, bilo pozitivne, bilo negativne, i više su nego dobrodošle, poručuje Filip. Neka ljudi isprobaju aplikaciju i neka sami ocijene kako im se sviđa i mogu mi slobodno u komentarima napisati žele li nešto poboljšati ili, naravno, kritike pozitivne su uvijek dobro došle, negativne također, na tome rastemo i na kraju krajeva neka ju koriste. Kako postati bolji u poduzetništvu ili kako započeti poduzetnički posao i u tome uspjeti? Glavna su pitanja na koja kroz 6 besplatnih radionica odgovaraju stručnjaci iz poslovnog svijeta. Projekt je nastao u suradnji grada Zaprešića i virtualnog ženskog poduzetničkog centra, a zadnje predavanje bilo na temu vizualnog identiteta. U Zaprešiću se održava ciklus od 6 besplatnih radionica za poduzetnike i sve one koji bi to željeli postati. Riječ je o projektu koji za cilj ima pomoći poduzetnicima opstati na često vrlo zahtjevnom tržištu. Svaki savjet koji može pomoći u poslovanju i više nego dobrodošao. Ideja je upoznati buduće poduzetnike i poduzetnike koji već to jesu sa načinom rada, olakšati im zapravo taj način. Ovo financira grad Zaprešić i ja se stvarno nadam da će ih biti još. Počeli smo još prošle godine gdje je bilo malo polaznika jer se nije znalo da to postoji u Zaprešiću, da su besplatne. Ove godine vidim da je u trendu da ljudi posjećuju i da se educiraju, čak i oni koji već imaju poduzeća dolaze i slušaju šta ima novog. Nakon prve dvije radionice, koje su bile posvećene ključnim čimbenicima uspjeha i prodaji, treća je bila o vizualnom identitetu.
Evo danas konkretno radi se o vizualnosti poduzetnika i poduzeća. Prošli put smo radili tajne prodavača. Tako da svaki put je neka nova tema i edukacija se sastoji od 6 radionica i svaka radionica je posebna i drugačija i stalno neko drugi predaje. Glavna pitanja na koja su svi zainteresirani mogli dobiti odgovor su zašto je vizualni identitet važan i koliku ulogu ima u uspjehu. Tema je znači grafički vizualni identitet firme, znači firme i poduzetnika. Dosta je važno znači u samom početku kako pripremiti teritorij i kako ostati prepoznatljiv na velikom tržištu. Znači to je logotip, posjetnica, memorandum, recimo koverte, znači takvi neki vizuali koji pomognu svakom poduzetniku da bi ostao prepoznatljiv. Konkurencija je velika i mi smo svi vizualne osobe, znači pamtimo neke vizuale prije nego recimo lica, imena i ostalo. Tako da je taj vizualni identitet tvrtke jako bitan. Sljedeća radionica je Digitalni svijet poduzetništva, a na njoj će gost predavač biti Sanela Dropulić. Stopa nezaposlenosti u velikom je padu, pa tako i u gradu Zaprešiću, no brojni poslodavci ne mogu naći radnike, a najveći problem je u ugostiteljstvu. Velika ekonomska kriza je iza nas, a brojni pokazatelji ukazuju na oporavak tržišta. Primjerice, Zaprešić trenutno bilježi najmanju stopu nezaposlenosti još od 1995. godine. Naravno, ni Zaprešić nije bio imun na odljev radne snage u zapadnu Europu, ali s trenutnim stanjem stvari možemo biti zadovoljni, ističe gradonačelnik Željko Turk. Rastom gospodarskog razvoja veća je potreba i za radnicima i jasno već se danas osjeća nedostatak radne snage. Od kad je grada Zaprešića, od 1995. godine, danas imamo najnižu stopu nezaposlenosti i najmanji broj nezaposlenih, to oko 580. S druge strane, brojni poslodavci ne mogu naći radnike, posebice ugostitelji. Nude se dobre plaće, smještaj i brojne pogodnosti, no radnika jednostavno nema. Svi smo u problemu sa pronalaskom i pogotovo sad kad krene sezona bit će teže. Što mislite što je glavni uzrok tome? Glavni uzrok? Pa ne znam, mislim da ljudi neće raditi, ne znam. Po meni je to onako. To neko ko hoće raditi, znači otiće na moru, sezona i neke dobre uvjete dobije i tako. A ljudi, ne znam, traže nešto što je možda nemoguće, takvi su uvjeti kakvi jesu, a onda malo bi neki radili, malo ne bi radili, ali u principu onda čuju, ne znam, možda gazde ovakav, gazde onakav, znate kak svega ima, ne? I onda odustanu brzo. Ali mislim da bi stvarno bi trebali ono se ljudi isto malo trgnut, jer danas ne možeš živjeti tako, ne funkcioniraš, ne radiš i to je bit svega. Treba početi, treba krenut i bit će onda i posla i novaca i svega. Poseban problem ugostiteljima s kontinenta predstavlja sezona. I onako premali broj radnika, posao će tražiti na obali. Ima više, ali bakše. Imaš više prednosti s tim da odmah imaš znanje neko, više mogućnosti. Pa na moru znači, mislim da više idu zbog trinđe nego zbog uvjeta. Jer stranci su i tako da više, puno više posla i naravno više trenđe. Brojni radnici u ugostiteljstvu će krenuti na more. Što to znači za kontinentalce? Mogu li oni uopće konkurirati plaćama dolje? A čujte, ne mogu konkurirati. Naravno, mogu veliki lokali koji su ono izrađeni. Nećemo imenovati koji su, ali puno ljudi se iz mora vraća. Nisu baš idealni tak uvjeti, znate ono, već ovim brde doline, onda isto ljudi vide da nije to tak i naravno osjećaš se nikak tužan si, to je to i vrate se brzo. Nesrazmjer između ponude i potražnje te nedostatak radnika, praksa je pokazala, najvjerojatnije će doprinijeti uvozu radne snage iz siromašnijih susjednih zemalja. Poštovani gledatelji, stigli smo do kraja emisije. Pratite nas i u sljedećoj emisiji kada ponovno donosimo nove priče iz gospodarskog i poslovnog svijeta. Doviđenja!